Poštovani gledaoci, dobroveče. U Dnevniku 3 možete gledati. Požari u okolini Buškog jezera i dalje aktivni, vatrogasci ostaju cijelu noć na požarištima. Grčka se i dalje bori protiv nekontrolisanih požara, vojnici su poslani u pomoć vatrogascima. Burne reakcije iz Hrvatske na zamolnicu tužilaštva BiH o stupanju predmeta protiv penzionisanih hrvatskih. Noć nije donijela smirivanje na požarištima u Hercegovini. Najteža situacija je u mjestu Dobrić kod Tomislavgrada, gdje požar gasi 500 osoba, vatrogasci i mještani. Situacija je ozbiljna, pa su u gašenju iz zraka pomogla i dva kanadera iz Hrvatske. Pomoć kanadera očekuje se i sutra. Više informacija donosi Ivana Vidmar. Kako dan odmiče i noć se približava, situacija u mjestu Dobrići u općini Tomislavgrad sve je bolja i bolja, i to posebno i najviše zahvaljujući svim vatrogascima, šumarima, lokalnom stanovništvu koji su kao jedan od jutros ranih jutarnjih sati gasili ovaj požar, uspjeli obraniti kuće koje su bile u jednom trenutku ugrožene, ali isto tako i zahvaljujući dva kanadera koja su stigla iz Republike Hrvatske, budući da nije stigao odgovor od oružanih snaga Bosne i Hercegovine na zahtjev da se pošalje helikopter koji bi pomogao u gašenju ovoga požara. Oko 20 kilometara je bila ta linija duga na kojoj je harao taj požar. Uništene su neke stare štale, neki stari napušteni objekti, neki vinogradi, dosta zemljišta je uništeno. Ono što je najvažnije, niti jedna kuća nije uništena, ali najvažnije od svega jeste da niti jedan ljudski život ovdje nije uništen, niko nije stradao. Dakle, kako rekoh, ovaj požar hara tri dana i zahvaljujući kanaderu i susjedne Republike Hrvatske, lagano se stavlja pod kontrolu. Ono što može eventualno pokvariti cijelu ovu sliku, koja je u ovom trenutku može se reći dobra, zadovoljavajuća, jeste vjetar koji neprekidno puše i koji neprekidno u stvari mijenja smjer, i to najviše pravi problem vatrogascima i šumarima, odnosno svima onima koji su na terenu i bore se protiv požara. Tijekom našeg boravka ovdje na terenu snimili smo neke izjave, evo da poslušamo što ljudi koji su ovdje boravili cijelo vrijeme, što kažu i kakvi su njihovi dojmovi. Problem je jak vjetar, stalno mijenjanje smjerova vjetra, tako da dijelovi gdje se ugasi ponovno se aktivira, ovaj to je treći dan tako. Strašno je bilo, evo vidiš sve gori, misliš evo i kuća će izgoriti, izgorit će, šta ja znam, poplašio se svak, šta ćeš. Na terenu smo evo ima dva dana, jutro su 7 sati, pokušavamo ga staviti pod kontrolu, prioritet nam je kuće odbraniti, to je najveći prioritet. Vamo gore smo malo više obranili par kuća. Čuo sam informaciju od svojih kolega da je čak jedna stara staja izgorila. Mislim da nadljudske napore dajemo da to zaustavimo. Još jedan od problema koji su ovdje imali mještani jeste da požar, osim što je prijetio kućama i što su izgorile neki stari objekti, u stvari oštetio je i nekoliko električnih stubova, zbog čega cijelo ovo područje nije imalo električnu energiju. Međutim, djelatnici Elektroprivrede Hrvatske zajednice Herceg Bosne izašli su na teren tako da su uspjeli otkloniti dio kvara, tako da sada neka mjesta imaju struju, ali neki zaseoci će ući u mrak, odnosno dočekati novi dan bez struje. Da ponovim ono što je najvažnije, nije bilo nikakvih ljudskih žrtava, za sada je požar pod kontrolom. Toliko za ovo uključenje. Grčka se i dalje bori protiv nekontrolisanih požara. Vojnici su poslani u pomoć vatrogascima, spaljeni su brojni domovi i objekti, a stanje je najteže na otoku Evija, gdje su trajekti spremni za nove evakuacije stanovnika. Na sjevernom dijelu Evije, drugog najvećeg ostrva u Grčkoj, i dalje bukte veliki požari, uništavajući hiljade hektara šume, prijeteći selima, zbog čega su hiljade ljudi prisilno napustile domove. Stotine vatrogasaca pokušavaju ugasiti 4 velika požara, od kojih je jedan 5 dana gorio na Eviji, presjecajući ostrvo od obale i izolujući njegov sjeverni dio.
Izgorile su tisuće hektara na Evi i Peloponezu, vatra oko Atene spalila je najljepše dijelove šume koji su bili pluća grada. Već petu noć vatrogasci i volonteri se bore protiv požara. Desetine sela su evakuirane iz sigurnosnih razloga. Grčkim vatrogascima pomoć dolazi sa svih strana. Srbija je angažovala pripadnike sektora za vanredne situacije, vatrogasna vozila i helikoptere. U Grčku se iz Njemačke uputilo 19 vatrogasnih vozila i 56 vatrogasaca. U idućim satima saznaćemo gdje će naše jedinice biti poslane i gdje ćemo postaviti naš kamp. Kada stignemo, odmah ćemo se uvezati sa tamošnjim hitnim službama. Požar koji je prijetio glavnom gradu Atini je ugašen nakon što je uništio desetine kuća u sjevernim predgrađima. Jedan vatrogasac je poginuo u požaru, a najmanje 20 ljudi je u bolnicama zbog povreda. Kada se vatra približavala, policija nam je rekla da odemo. Bilo je užasno. Mogli ste hodati jedino sa upaljenom lampom jer je sve bilo mračno. Uništeni ekosistemi su veliki problem za nas jer mi smo zemlja koja svake godine trpi visoke temperature i sušu. Najvažniji štit od toga su šume. Gubitak šuma imat će veliki uticaj na sposobnost da se adaptiramo i obranimo od klimatskih promjena. Uzroci požara još se istražuju. Tri osobe su prethodnih dana uhapšene zbog sumnje da su pokrenule požar, u dva slučaja namjerno. Regionalna vlada Sicilije proglasila je vanredno stanje na 6 mjeseci zbog požara koji haraju ostrvom od kraja jula. Regionalni predsjednik je rekao da će visoke temperature i ekstremni vremenski uslovi predstavljati rizik idućih sedmica. Vjeruje se da su mnogi požari namjerno izazvani. Hrvatski narodni sabor smatra da zahtjev tužilaštva Bosne i Hercegovine upućen Hrvatskoj protiv hrvatskih generala i komandanata predstavlja pokušaj zloupotrebe institucija Bosne i Hercegovine i pokazuje kako se želi proglasiti kriminalnom Hrvatska vojska, ali i HVO. Iz HNS-a ocjenjuju da je zahtjev jalov, neosnovan i sa političkom pozadinom. Burne reakcije dolaze i iz Hrvatske. Predsjednik Zoran Milanović zahtjev je ocijenio kao sabotažu i trovanje odnosa. Premijer Andrej Plenković istakao je da je jasan stav Hrvatske o akcijama Bljesak i Oluja. Procedura je takva da će najprije Ministarstvo pravosuđa proučiti tu dokumentaciju, vidjeti da li postoje tu sve pretpostavke ili postoje neke zapreke, da to proslijedi Državnom odvjetništvu. Nakon toga će sukladno zakonu Državno odvjetništvo to sve skupa proučiti i na njima je da donose odluke. Ja ne mogu u ovom trenutku prejudicirati što će Državno odvjetništvo učiniti, ali ono što svakako može u substantivnom smislu u konačnici odbaciti to i na taj način riješiti problem. Tokom posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini je prijavljeno 56 novozaraženih koronavirusom. Od tog broja 46 u Federaciji BiH, 10 u Republici Srpskoj, a u Brčko distriktu nije bilo novozaraženih. Nije bilo ni preminulih. Dom zdravlja Zenica će od ponedjeljka 9. augusta na dva vakcinalna punkta početi masovnu vakcinaciju svih zainteresovanih punoljetnih građana ovog grada protiv infekcije COVID-19 bez najave i prethodnog naručivanja. Građanima će biti dostupne vakcine proizvođača AstraZeneca, a vakcinacija će se vršiti u prizemlju Doma zdravlja te u ambulanti porodične medicine Platuša. Napominjemo, u Zenici se novim revidiranim planom imunizacije mogu vakcinisati i građani ovog grada koji su u prvu dozu primili van granica Bosne i Hercegovine, odnosno u Srbiji i Hrvatskoj. Sutra će biti održana masovna vakcinacija bez prethodne najave u Mostaru i Zenici, a nastavlja se i u Banja Luci. U Mostaru će se provoditi masovna imunizacija u iduća 3 dana za cijeli Hercegovačko-neretvanski kanton. Građanima je na raspolaganju vakcina AstraZeneca. Na Banjalučkom velesajmu građani se do srijede mogu vakcinisati sa 3 vrste vakcine, AstraZenecom, Sputnikom V i Pfizerom. U Zenici će se provoditi vakcinacija na 2 punkta, a novim revidiranim planom imunizacije u tom gradu mogu se vakcinisati i građani koji su prvu dozu primili van granica BiH.
Zbog dugogodišnjeg nepostojanja gradskog vijeća urbanističke dozvole u Mostaru nisu se mogle izdavati, pa je cvjetala nelegalna gradnja. Mostar ima više od 700 ilegalno izgrađenih objekata, a unazad 3 godine srušeno je 200. Novogradsko vijeće i gradonačelnik odlučili su ukloniti preostale ilegalne objekte i legalizovati one koje je moguće. Imovinsko-pravni odnosi dugo su mostarska rak rana, ilegalno izgrađeni objekti godinama krase grad bez ikakvih dozvola, a mnogim objektima izdavane su dozvole za gradnju ondje gdje uopće ne bi trebali biti. Grad je odlučio riješiti ovaj problem i ukloniti objekte koji uzurpiraju uglavnom javnu gradsku površinu. Nema mjesta ilegalnoj gradnji, bit ćemo koliko god možemo agresivni u zaustavljanju ilegalne gradnje i evo radimo dosta na tom polju. Put za stvaranje reda u ovoj oblasti bit će legalizacija objekata koji se mogu legalizirati i uklanjanje onih koji ne zadovoljavaju kriterije. Na tom je tragu Novogradsko vijeće usvojilo odluku o legalizaciji i smjernice za izradu prostornog plana za idućih 10 godina. Ova odluka o legalizaciji nije jednako nelegalna gradnja u doslovnom smislu. Naime, radi se o odluci koja će izdefinirati i dati mogućnost da ljudi dobiju valjane papire za objekte koje su gradile. Uz gradonačelnika i gradsko vijeće u borbu s ilegalnim uključili su se i građani na čiju je inicijativu uklonjen 6. kat stambene zgrade koji je bespravno izgrađen. Nije sporan 6. kat, toliko koliko je sporna čitava zgrada. A sporna je, kaže Ćosić, jer je izgrađena na temeljima trošne kućice, što prostornim planom Mostara nije moglo biti predviđeno. Nama je krajnji cilj uklanjanje tog objekta jer ne vidimo rješenje u našem naselju gdje nam je drastično narušena kvaliteta života. Naša imovina na kraju krajeva je obezvrijeđena. Unatoč tomu investitor je dobio dozvolu za izgradnju zgrade, što je bio povod članovima inicijative da upute i krivičnu prijavu FUP-u protiv odgovornih. Zbog brojnih neregularnosti smjenu djelatnika Odjela za urbanizam i građenje zatražila je i vijećnica Boška Čavar, koja je i sama vodila borbu protiv pokušaja ilegalne izgradnje objekta ispred zgrade u kojoj stanuje. Veliki broj građana se žali upravo na ovaj odjel zbog nepoštivanja zakona kod izdavanja dokumenata koji se izdaju u ovoj službi. Iz vijeća je stigao jasan odgovor, smjene u odjelima nisu u njihovoj nadležnosti. Ovo je više populizam, kao što smo danas imali nekoliko stvari od strane opozicije koje pokušavaju skrenuti pažnju na taj način kod odvravanja. Ovdje se ušlo u zakonsku proceduru i sud je jedini taj koji može ovdje nešto uraditi. A ono što mogu uraditi gradski vijećnici bit će dug i mukotrpan posao, vratiti Mostaru nekadašnji red i legalitet, osigurati urbanističke planove, uskladiti potrebe građana i legalnim objektima, ali i s prirodom napraviti funkcionalan grad ugodnoga života. Građevinski sektor u Bosni i Hercegovini itekako osjeća posljedice pandemije koronavirusa. Enormna poskupljenja građevinskog materijala, posebno željeza, od gotovo 100% pogodila su ovu granu privrede u BiH. Zbog niske cijene rada javlja se i problem sa nedostatkom radne snage. Vlasti u Bosni i Hercegovini nemaju preveliki interes za razvoj privrede. Na stovarištu građevinskog materijala u Živinicama doznajemo kako je došlo do pada gradnje individualnih objekata, a razlozi su prije svega poskupljenja građevinskog materijala i strah građana u investiranje. Pa vidite, procjene sami poskupljenja su, znači, kada govorimo, znači, o 2-3 bitna sama građevinska materijala, reći ću da je sam taj građevinsko željezo poskupilo skoro za duplo, su smanjenje kapaciteta tvornica. Isto tako sama industrija stiropora koja je jako i razvijena u samoj Bosni i Hercegovini, znači imamo 4 proizvođača, ozbiljna proizvođača u BiH, je direktno vezana za cijenu nafte koja je, znamo svi, vrtoglavo skočila početkom ove godine. Također poskupjele su i sve druge sirovine, plastika, svi fasadni sustavi i ljepila. Sve je to novi udar na građane, a posebice kada znaju da je cijena kvadrata stana u Tuzli i do 3000 maraka. I sama usluga je poskupila, tako da će sve to u konačnici dovesti do jedne veće cijene i cijene koštanja koja će biti dosta visočija u odnosu na dosadašnji. Sve to će na kraju da građani, nažalost, će da trpe.
Drastično povećanje cijena željeza je posljedica trgovinskog rata Kine i Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, ovaj problem je posljedica dešavanja na svjetskoj razini. Međutim, zanimljivost ili apsurd je da samo jedna tvornica u Bosni i Hercegovini proizvodi željezo koje uglavnom izvozi u Tursku, dok za tvrtke u Bosni i Hercegovini poput Tehnobetona u Gračanici, koja se bavi visokogradnjom, nema željeza. Sve to onda diktira i nove cijene. Bez obzira i na pandemiju i na poskupljenje strateških materijala, u prošloj godini, a ni u ovoj, nismo imali nekih velikih problema kada je riječ o prodaji naših proizvoda. Međutim, susreli smo se unazad možda 2 mjeseca sa problemom nestašice željeza u Bosni i Hercegovini, pa smo onda morali tragati po drugim državama i tražiti načine kako da dođemo do određenih materijala. No, osim poskupljenja, jedan od najvećih izazova s kojim se suočavaju građevinske tvrtke u Bosni i Hercegovini i zbog čega njihovi vlasnici izražavaju sve više zabrinutost, je nedostatak radne snage. Svi smo svjedoci da sve više mlađih ljudi odlazi vani u inostranstvo, da s druge strane imamo sve manje mlađe ljudi koji se školuju za različite vrste građevinskih zanimanja, tako da će u tom segmentu biti sigurno najveći problem s kojima ćemo se mi susretati. Sve ovo zahtjeva hitnu reakciju vlasti. Za sada sluha nema. Zimski san još traje i zato cijene vrtoglavo rastu, a mladi građevinari odlaze iz zemlje. Postoji bojazan, kažu naši sugovornici, da bi buđenje vlasti moglo biti zakašnjelo. U organizaciji Asocijacija mladih SDA danas je na mezari u Kovači položeno cvijeće i proučena fatiha na mezaru Alije Izetbegovića povodom godišnjice rođenja prvog predsjednika Republike Bosne i Hercegovine. Cvijeće su položili član predsjedništva BiH Šefik Džaferović, predsjednik SDA Bakir Izetbegović te članovi kantonalnog odbora SDA Sarajevo. Rudnik mrkog uglja i heroj rada Alija Sirotanović decenijama su simboli po kojima je poznata opština Breza. Od ova dva simbola, kako trenutno stoje stvari, ostaće samo bista Alije Sirotanovića jer rudnik preživljava svoje najteže dane. U opstanak rudnika u ovom gradu samo rijetki vjeruju. Kako se danas živi u Brezi, odgovor na ovo pitanje potražio je naš Elvir Bucalo. Praktično gotovo predgrađe nedalekog Sarajeva, administrativno pripada mnogo daljoj Zenici. Ako zaista pitate kome suštinski pripada, Breza ne pripada nikome. Naravno, ljudi su demotivisani, ljudi su u našoj državi, društvu izgubili povjerenje prema institucijama iz različitih razloga. Globalizacija. Uvijek s razlogom i iz različitih razloga. I jedan od razloga je sigurno i globalizacija. To je sistem ogroman koji guta male ribe i tako evo i Breza kao mala sigurno u nekom trenutku progutana. Šta bi rekao Alija Sirotanović, heroj rada, na ovoj bisti zagledan u bolju budućnost koju odavde baš i ne vidi najbolje? Njegov rudnik, rudnik mrkog uglja Breza, koji je bio i ostao simbol ovog grada, broji sada svoje posljednje dane. Pa mi se nadamo da će biti određeni proces koji će prethoditi svemu tome, znači da će biti određeni, kako se zove, mi to nazivamo socijalni način zbrinjavanja naših radnika, na prekvalifikaciju, na otvaranje nekih novih postrojenja, na pokretanje, na prelazak na biomasu, šta znam kako već planiraju na solarnu energiju i tako. Ne sviđa vam se to previše? Pa ne sviđa nam se, mi smo rudarsko mjesto. Dolaze li vama sa ti rudari zabrinuti? Dolaze li vam građani Breze naravno, pitanjima šta ćemo tako raditi? Tako je. Imamo još prostora, imamo još vremena da se svi na neki način trznemo. Da zaista shvatimo to kao nešto što sigurno dolazi, nešto što mi, lokalci, pa i čitava država Bosna i Hercegovina ne može zaustaviti. Vi ste, koliko sam razumio, penziju svoju zaradili, svoj radni vijek proveli u rudniku. Jeste. I vaši sinovi rade u rudniku, obojica. Ali... Međutim, penziju sigurno neće zaraditi tu. Ugasit će se rudnik. Po svim prilikama rudnik će se prije ugasiti nego što će oni... I od čega će živjeti? Oće ići u Njemačku ili će tražiti ovdje život? Od poljoprivrede. Ovdje su, nisu selili ni odavde, iako strukture su uništile 2 sela
iza našeg sela, to je Orahovo, Mankovića rijeka, mjesna zajednica ista. Oni su raselili zbog toga što mi javnog prijevoza nemamo. Cijela priča o Brezi treba da se okrene sa onoga što je bilo rudnik, što su bila prošla vremena, da idemo ka turizmu, ka tome da se pokažu lijepe stvari. Jeste, znači imamo rijeku Stavnju koja je bogata riječnom pastrkom, imamo stijene okolo koje imaju oko sebe negativne ione. Imamo što dole... znači to negativne ione? Pa ovo, to su negativne ione, znači koji ima problema sa stresom, inače se zove kao... A zato dijelite tako smireno, da. Ja. Inače ovdje znači je zona bez stresa isto kao na piramidama, blizom smo Sarajeva, pa bujrom ko hoće nek dođe. I da se riješimo sarajevskog stresa. Tako je, zona bez stresa, Breza. Vrijedi li ostati ovdje, imat kravu dvije i borice? Vrijedi ovdje ostati zbog zemlje, zbog vladara ne. Priča iz Breze nije nastala zato da bismo bilo koga kritikovali ili bilo koga možda hvalili. Priča je nastala jednostavno da vam ukažemo na gotovo nevjerovatnu činjenicu. Nećete ipak vjerovati da život ovakav kakav je, kakav ste vidjeli u prethodnih nekoliko minuta, ipak postoji i van Sarajeva i ostalih bosansko-hercegovačkih velikih centara. BHT1, Elvir Bucalo, Breza. Sa zalaskom sunca večeras je nastupila 1443. hidžretska godina, a prvi dan nove godine muslimanskog kalendara, odnosno prvi Muharem, pada na 9. august. Za početak islamskog kalendara uzima se hidžra, preseljenje Muhameda i muslimana iz Mekke u Medinu 622. godine. Hidžra je jedan od najvažnijih događaja u historiji islama. Muslimanski kalendar je lunarni mjesečev kalendar i godina ovog kalendara je kraća 10 dana od godine sunčevog kalendara. Toliko u Dnevniku 3. Hvala na pažnji. Laku noć.